koristim priliku da salamim sve vijećnike, da vam se zahvalim što odazvali na 22. redovnu sjednicu Srpskog vijeća. U ime vijeća, u svoje lično ime, salamim vršio za drugog srpskog načelnika, pomoćnike, direktore javnih preduzeća, javnih ustanova, naše građane koji su prisutni tu i predstavnike medija. Kolegi Opskog vijeća za danas je znači, zakazao redovnu sjednicu Opskog vijeća sa početkom znači, u 16 časova. Prije što krenemo sa raspravi po dnevnom redu, molim da mi se konstituje prisustvo strane vjesnika. Salamu alejkum svim prisutnim. Alčić Nijas. Ovdje. Begović Čabin. Tu. Tu. Jakov Čabin. Tu. Juranić Sam. Tu. Kasiju Čabin. Tu. Andanović Bajer. Tu. Ili Časin. Tu. Zlatović Šašin. Tu. Tu Pajrać Genzija, tu Šanjući, tu Gać Nezir, tu Velaž Černin, tu Velaž Suad, tu Velaž Šefik, tu Velaž Velić Armin Pagod, tu Konstitutivni supis. Zahvaljujem Konstitutivni, znači da pristuju svi vijeti teritorijskog vijeta. Kao što sam kazao, kolegi, znači kad je napravo pripremu materijala za sjednicu 22. sjednicu Opskog vijeća, znači utvrdio dnevni red sa 7 tačaka koje ste dobili u sazivu. Dnevni red kao što ste dobili u sazivu dajem na razmatranje, da li ima diskusija, da li eventualno predlagači imaju intervencija pred dnevnom redu. Nema prijavljenih diskusija, zatvaram raspravu, dnevni red kao što smo dobili u sazivu dajem na izjašnjavanje koje je za. Pauza, ima kluba 5 minuta, izjašnjavanje. Ja bih molio znači samo da po pitanju, kad već idem pravcu da zatvaram raspravu, pitao sam ja, niko nije javljali, kad sam zatvorio raspravu, onda se nije problem na 5 minuta pauze u ime kluba SBB-a, znači ja bih molio bih stvarno gdje sam ja sam da put gleda, niko nije se javljali. Ja bih molio da nastavimo sa radom Srpskog vijeća. Klub vijećnika SBB-a tražio pauzu 5 minuta zbog konsultacija. Evo, prošlo je znači, upoznato znači od strane zapisničara da je prošlo znači vremenski period koji je tražen. Ja bih molio znači da se u zapisniku konstatira tačno kad je tražena pauza, kad je početi sa radom, kad je pitanje sjednice Srpskog vijeća. Imam neku informaciju od strane, ja nisam vidio od strane kolegija, da su kolege izašli iz zgrade, da su otišli dole, tako da ne znam da li će učestvovati u daljem radu, sjednice vijeće ili neće, ali evo to ćemo u narednim, da kažem, vremenskom periodu, molim sekretara, znači da li ćemo konstatirati odmah i eventualno ćemo ostati 10 minuta. Možemo ostati. Mi ćemo, evo, ja bih molio, evo, ako se slažemo, da ostavimo 10 minuta vremena i onda da se konstatira tačno, znači da članovi kluba SBB-a znači ne sudjeluju dalje u radu Opskog vijeća na ovoj 22. sjednici Opskog vijeća. Da se eventualno ne bi. Dobro, nisu rekli da napustili. Ja neke informacije kao predsjedavajući nije imao. Ako su tražili pauzu zbog konsultacija ili ako će neće raditi. Neće imati nama. Ja bi znači da mi smo bili u fazi zatvaranja rasprave i u fazi znači izjašnjavanja po dnevnom redu kad je zatražena pauza. Molio bih znači kolege vijećnike da se ponovo očitujemo znači o sazivu za 22. redovno sjednicu Opskog vijeća. Ko je za? Zahvaljujem. Ima ko protiv? Ima ko suzdržan? Ja postavljam da je dnevni red usvojen jednoglasno. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, razmatranje i usvajanje odluke jednog zapisnika sa 2. 20. je pod B, 21. i pod C, 6. vanredne sjednice. Otvaram raspravu po izvedenim zapisnicima. Ako eventualno neko ima primjedbu, možete znači diskutati po bilo koje, a izjašnjavat ćemo se znači po svakom zapisniku. Da li ima primjedbe na izvedenim zapisnika?
Nema. Zahvaljujem, pardon. Izvodnik zapisnika sa 20. redovne sjednice i dana izjašnjavanja. Ko je za? Ima ko protiv? Ima ko suzdržan? Nema. Zahvaljujem vam sa konstitutivnim, znači da su svoje izvodnik zapisnika jednoglasno. Izvod sa 21. redovne sjednice i dana izjašnjavanja. Ko je za? Ima ko protiv? Ima ko suzdržan? Nema. Konstitutivnim da je ovaj izvod iz zapisnika usvojen jednoglasno. Zahvaljujem se. Izvod iz zapisnika sa 6. vanredne sjednice Općinskog vijeća. Ko je za? Ima ko protiv? Ima ko suzdržan? Nema. Konstatujem da je ovaj zapisnik usvojen jednoglasno. Zahvaljujem se i po ovom izjašnjavanju. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda. Pitanje vijećnika i odgovor na ista. Molim vijećnike, kolege, ukoliko imate pripremljene vijećničke pitanja, možete krenuti sa postavljanjem. Gospodin Bjelić, izvoli. Pa gospodin Zavadžić. Sa vam i pozdravljam sve prisutne. Ja sam za danas pripremio jedno vijećničko pitanje i jednu inicijativu. Vijećničko pitanje, znači, na sjednici općinskog vijeća općine Bužim održanoj 29.1.2018. godine dostavio sam inicijativu za uspostavljanje šaltera za naplatu općinske administrativne takse, kako građani naše općine ne morali ići u neku komercijalnu banku od poštu da izvrše uplatu, te da ne bi plaćali dodatnu proviziju. Pitanje postavljam vršio iz dužnosti općinskog načelnika, da li se išto radu kao pitanje ove inicijative. Odgovor tražim u pismenoj formi. Što se tiče inicijative, svi znamo da je jedan od osnovnih znači, obilježja svake lokalne zajednice, odnosno općine, jesu institucije koje se nalaze znači, u toj općini. Kao što znamo, općina Bužim je duži niz godina, nema određenih institucija, već se u našoj općini nalaze samo ispostave ili odjeljenje. Iz tog razloga podnosim inicijativu koju tražimo od općinskog načelnika da zajedno sa skupštinskim zastupnicima i ministrom s područja naše općine pokrene proceduru ponovnog uspostavljanja općinskog suda Bužim, kao i policijske uprave Bužim. A što općina Bužim i stanovništvo svakako zaslužuje. Zahvaljujem. Gospodin Velačić, izvolite. Uvaženi načelniče, predsjedavajući i predsjedavajuća, direktori, gosti, kolege, vijećnice, selam aleikum. Ja sam ovdje danas uvodio u razgovor sa nekim udruženjem mladih, pripremio jednu inicijativu. Poštovani, ovom prilikom podnosim inicijativu za osnivanje i otvaranje ordinacije za logopediju u sklopu doma zdravlja ili u sklopu neke od obrazovnih institucija, koja bi bila od velikog značaja za brojne stanovnike općine Bužim. Logopedija se bavi prevencijom, dijagnostikom i tretmanom poremećaja govora, glasa, jezika, gutanja, slušanja, čitanja, pisanja i svih oblika komunikacije. Obuhvata sve skupine od djece do odrasle, a posebno djecu u ranoj i razvojnoj dobi. Kao općinski vijećnik često imam priliku da razgovaram sa stanovnicima općine Bužim o raznoraznim i svakodnevnim problemima kojima se susreću. Jedan od njih je nedostatak logopeda na području naše opštine. Ovaj nedostatak predstavlja veliki problem i poteškoće za mnoge roditelje koji svoju djecu moraju voditi u druge općine radi posjete i tretmana. Uz dodatno informisanje sam došao do podatka da u našoj općini živi veliki broj djece sa poteškoćama u govoru i sa govornim manama, kojima su neophodni sedmični i mjesečni tretmani da bi riješili se svi vrsta poteškoća u komunikaciji. Naša općina nema precizan podatak o tačnom broju djece sa ovim poteškoćama, osim podatka da je taj broj u svakodnevnom porastu na osnovu privatnih logopedskih analiza, što predstavlja još jedan problem. Smatram da je neophodno i prioritetno da općinsko vijeće donese odluku o usvajanju ove inicijative, te da što prije pristupi realizaciji osnivanja koordinacije sa upošljavanjem logopeda koji će biti na raspolaganju svim građanima naše općine. Zahvaljujem, gospodine Velarić. Pošto nisam primijetio da ima više kolega vijećnika da se prijavili za vijećnička pitanja, s ovim smo iscrpili drugu tačku i prelazimo na treću, razmatranje i usvajanje odluke o budžetu općine Bužin za 2019. godinu. Ja molim predlagača da da uvodno obrazloženje za budžet za 2019. godinu.
Vijeća, dragi građani, jesu nam li... Ja bih predložio da ove dvije odluke idu u paketu, ako je moguće, znači da odluka o budžetu i odluku o uvećavanju budžeta. Evo, samo malo, znači, da pojašnjenje, znači, radi se o materijalima, inače nije praksa da ide, ali evo, znači, možemo raditi se o materijalima koji su vezani jedno s drugim, obrazloženje, znači, može ići, a i evo, kolege vijećnici mogu, znači, kroz pitanje diskusiju, znači, vezati jedno s drugo, ako je izjašnjavanje, ćemo se izjašnjavati, znači, za sam mogu, znači, znači, kad je u pitanju odluke o budžetu, ono što smo mi, da kažem, nakon provedenih javne rasprave u pravljenju prijedloga od budžeta, održali smo sastanke, znači, uglavnom sa svim vijećnicama i ono što je bitno naglasiti, znači, u prijedlogu odluke u budžetu u odnosu na nacrt budžeta je to da je ukupni budžet uvećan za nekih ovdje nekoliko 400.000 km. To uvećanje se odnosi uglavnom na, kao što je kroz javnu raspravu rečeno, uvećanje nekih 480.000 potreba Centra za socijalni rad koji od nove godine prelazi na trezorski način poslovanja. To uvećanje se, znači, desilo i na prihodovnoj i na rashodovnoj strani, tako da njihov kompletan budžet ulazi u budžet općine Buži. To ujedno podrazumijeva i gašenje računa Centra socijalne rade i otvaranje podračuna, odnosno nastavak poslovanja u skladu sa zakonom trezorskog poslovanja. Dalje, ono što je bilo nužno u odnosu na odnosu u budžetu je to da je potrebno uvećati iznos za 48.000 km za provođenje prijevremenih izbora. Dalje, imali smo zaključak općinskog vijeća za planiranje sredstava za nabavku vatrogasnog vozila u iznosu od 100.000 km. U odnosu na nacrt također je uvažen i dio zahtjeva općinskog vijeća kojim je traženo, znači, da se planiraju sredstva za političke partije. I mi smo u odnosu na naš nacrt prihoda planirali u odnosu onaj 0,2% u skladu sa zakonom, znači oni 8.800. Znači, dalje je traženo opremanje prostorija za općinsko vijeće, troškovi službenog putovanja i tako dalje. Isto tako, Centar za sportni informisanje imao zahtjeve koji su odnosili na saniranje krova na ovoj zgradi, znači i tu smo uvažili te zahtjeve. Dalje, imaju potrebu i ono što, na čemu mi radimo je rješavanje zgrade Centra za kulturu, odnosno pripremanje iste za izdavanje upotrebne dozvole, a tu je nužno onda izrada elaborata o zaštiti požara i tu smo, znači, planirali ta sredstva zajedno sa nabavkom protupožarne aparata. I imamo još povećanje, budući da smo zgradu općine Buži jedan sprat proširili, došlo je do povećanja potreba za grijanjem i tu je povećan iznos od 5.000 km. Čak toliko što se tiče ove odluke o izvršavanju budžeta, u članu 21, čini mi se, ja sam, ako se ne varam, tamo je samo je bila izmjena da općinsko vijeće donosi odluku kada se tiče o sredstvima koje su namijenjene za kapitalne izdatke, a odnose se na imaš jasno, možeš samo da na vodene puteve, tako na rast vodene puteve i puteve. To je to u odnosu na nacrt odluke rješavanja. Koliko za sada, evo, stojimo, znači, na raspolaganju za sva eventualna pitanja i jako su odgovorni.
Zahvaljujem, načelniče. U ovom materijalu je zasjedala komisija za budžet i financije. Molim predsjednika komisije da iznese stav komisije. Čak da je rješenje. No, što bi. '24.12.2018. godine komisija za budžet i financije razmatrala između ostalog i ove dvije tačke dnevnog reda, odnosno odluku o budžetu i odluku o izvršenju budžeta. A u toku rasprave po navedenim materijalima komisija je usvojila znači sljedeće zaključke i mišljenje. Komisija predlaže da se u prijedlogu odluke o budžetu općine Bužje za 2019. godinu utvrdi novi kod za međuislamske zajednice Bužje, te da se na istom kod planira iznos od 10 miliona maraka, koji se znači skinuo s planiranih sredstava budžeta sa ekonomskog koda 614.324. Zatim komisija je predložila da se kod budžetskog korisnika javna ustanova Centar za kulturu, sport i informisanje Bužje pod kodom 613.990 ostale pomenute usluge i tadžbine planira iznos od 1.500 bilnih maraka. Dalje, znači, komisija za budžet i financije daje jednoglasno pozitivno mišljenje na prijedlog odluke o budžetu općine Bužje za 2019. godinu uz prijedlog da se u budžet uvrste navedeni kod, odnosno prijedlozi. Također je komisija jednoglasno dala i pozitivno mišljenje na prijedlog odluke o izvršenju budžeta općine Bužje za 2019. godinu. Zahvaljujem. Da li ima pojedinačnih diskusija od strane vijećnika? Gospodin Velarić, izvolite. Gospodine predsjedavajući, dopredsjedavajuća, sekretar, Račević, kolege vijećnici, ostali prisutni, evo svi u skupu se vam je pozdravio. Pa evo, načelnik poprilično ovaj obrazložio odluku o budžetu i izvršenju. Moram reći da smo obavili određene konsultacije kao klub vijećnika stranke demokratske akcije s općinskim načelnikom i poprilično tu su ona mišljenja su poklopila. Evo, načelnik nas je obavijestio znači, da smo zakasnili sa ovim amandmanima. Evo, ne znam imao potrebe da sekretar da dodatno obrazloženje, ali posle moje diskusije. Svakako je dobro znači da usvojimo ovaj budžet prije ove nove godine, tako da nemamo problema sa funkcionisanjem naše lokalne zajednice. Imamo i ovu vanrednu situaciju, znači prvi put koja se dešava u našoj lokalnoj zajednici, vanredne izbore gdje biramo 17. februara općinskog načelnika i tu smo prisiljeni da donesemo ovaj budžet kako bi mogli nesmetano sprovesti izbore i izabrati općinskog načelnika. Evo ovdje načelnik kazao da je tamo planirao i kupovinu ovog vozila za službu civilne zaštite. Dobro znate da smo imali loše iskustvo prije nekoliko mjeseci dok je bilo vozilo u kvaru i drago mi je da su svi vijećnici obručke prihvatili prijedlog službe civilne zaštite, znači i načelnik, evo ja koristim priliku da vam se zahvalim i nadam se ako Bog da ćemo u ovoj godini doći do kvalitetnog vozila koje će ispunjavati one obaveze koje budemo naraditi. Ovdje nema posebno nekakvih projekata, ovo smo ostali, znači kao i prošle godine, kad je pitanje ova putna mreža, znači za mart mjesec. Tako, uglavnom ovdje, znači, radi se o budžetu, onako okvirno, nema nikakvih posebnih dodataka. Znam, danas sam razgovarao i sa predstavnicima sindikata općine Bužje, znači oni su bili poslali prijedlog osnovice još dok je bio općinski načelnik gospodin Duraković, znači i danas su ponovo zasjedali i donijeli su zaključak znači da će osnovica ostati koja je bila dok se ne sprovedu izbori i dok ne dođe novi načelnik, znači došlo do zaključka da ne bi sad gospodin Kudalić davao vrući krompir, ali moram kazati da će ti onako
ali početak i ove predizborne kampanje. Evo, ja pohvaljujem ovaj zaključak sindikata. Nakon februara vidjet ćemo kako će završiti na višim nivoima, kako će ovaj i druge općine ovaj potpisati osnovice. Naravno da trebamo to spriječiti, ovaj, da ne bi došli u situaciju, bolje da planiramo 50 dodatnih hiljada za jednu godinu, nego da izazovemo ovaj tužbe gdje će nas koštiti od 150 do 200 hiljada. Znači uvijek je bolje pomeni spriječiti nego riješiti, ali evo ostavit ćemo to za neku sjednicu poslije održavanja izbora. Ja, toliko u ovom izlaganju, vidjet ćemo šta sekretar kaže po pitanju ovih amandmana. Zahvaljujem. Da li ima još diskusija? Sekretar kaže da nema potrebe da ovako to stoji. Šefik, izvolite. S obzirom da je bio nacrt budžeta, da smo prihvatili nacrt budžeta, da je bila javna rasprava na kojoj je bilo određeni prijedloga, sugestija i kako smo vidjeli, u najvećoj mjeri ti su prijedlozi uvršteni u prijedlog budžeta, ono što je bilo najznačajnije da se uvrsti, uvršteno je od strane načelnika i smatram da je ovaj budžet apsolutno prihvatljiv i za budžetske korisnike i za građane općine Vršac. Dobro je da ovaj budžet nije politički obojen i on treba služiti interes građana u Vršcima, da je poprilično realan, ako uzmemo obzir da je u odnosu na protekli budžet za gotovo 1.400.000 manji, znači da je realan. Što se tiče odluke o izvršenju budžeta, s obzirom da smo planirali da se kapitalni grantovi raspoređuju, znači posebno odlukom vijeća, kada to dođe na red, o tome ćemo se očitovati. Smatram da je dobro da to sačeka april, maj mjesec, da u međuvremenu sagledamo situaciju, odnosno da budemo sigurni koliko će to biti učešće građana u prikupljanju sredstava za nekategorisanu putnu mrežu, da ćemo na bazi tih sredstava moći pravednije, odnosno kvalitetnije donijeti tu odluku koju ćemo trebati donijeti nakon toga. Što se tiče ovog zaključka komisije, za budžet vezano za međusistemske zajednice, mislim ukoliko sad idemo u otvaranje koda, raspakivanje budžeta i to je posebna priča, odnosno na to treba uložiti amandman da se uloži. Mislim da mi možemo to prevazići na način da se donese zaključak, da se obveze načelnik u raspodjeli sredstava u tom dijelu, da se obezbijede ta sredstva u tom iznosu za međusistemske. Mislim da je to sasvim dovoljno umjetno. Hvala. Da li ima još diskusija? Ja bih molio, znači po ovom zaključcima u stvari komisije za budžet i financije koje je predsjednik iznio i kao zaključci koji su upućeni znači prema općinskom načelniku, ja molim znači prije izjašnjenja da se načelnik izjasni da znači zaključci su prihvatljivi ili nisu prihvatljivi ili šta je po njemu redu. Jer može predsjednik insistirati da se komisija odnosno insistirati vijeća da se vijeće očituje o zaključcima komisije. Evo, sekretar možete načinu šeći, ali sekretar su gdješe 5 minuta pauze, ukoliko treba da se dodatno sa službom konstituirate po tom pitanju, pa da... Ne, evo, možete. 5 minuta pauze, pričemo. Ovo je zaključak, znači ovako, a što se tiče ovog drugog dijela koji se odnosi na ekonomski kod 6.990 koji treba planirati, trebao bi biti planiran u iznosu od 1.500 kuna, on je već planiran kroz budžet općine Vršac. Isto se može udovoljiti, bit će realiziran kroz budžet, a nosilac aktivnosti će biti javna ustanova centra za kulturu. Mislim da...
Zahvaljujem. Znači, ne može se prihvatiti ovakav zaključak ili bi on značio mijenjanje budžeta? Zahvaljujem. Gospodine Begović, izvolite. Ako nema, znači vam će zovu. Koliko sam ja shvatio, gospodina Begovića, znači, podrazumijeva se ovdje da sam ja u prihvatanju ovih zaključaka izmijenio budžet. Ne, ja da sam prihvatio zaključak onakav kakav je bio, znači ja bi izmijenio budžet. Znači ovdje samo, evo, da kažem, prihvatio sam to da taj iznos bude deset kao što je uvijek i bilo. Ni u jednom dijelu, znači, nisam prihvatio zaključak, jer ja u tom slučaju ga smatram kao amandman. Znači, ja o amandmanima, znači, ne raspravljam nikako, samo, evo, znači, ispravljeni ovaj zaključak odnosi se na to da se, kad budem ja, onako kako je budžetom i odlukom izvršavanju budžeta planirano, to je zadane sugestija da se taj iznosi 10.000 kajina. Koliko ovim amandmanima, evo, budući da ste i to spomenuli, znači ne želim raspravljati jer imate obrazloženje zašto ne. I ovo znači ne smatram kao prihvatanje zaključaka, otvaranje bilo kakvih podova, nego znači, evo, sugestija da ja iz onog dijela s čim su zadovoljni i Međus islamske zajednice, znači iznos 10.000, znači ja se obavezujem da taj iznos sam planiran u tom iznosu.
A što je sad planirano i budžetom i odlukom? Što nema više prijavljeni, ja prijavljam. Pauzu, koliko tražite? Pauzu? 5 minuta, pauzu, klubu ideja. Pošto se je klub, ako možemo početi, molim sve prisutne u sali da počnemo sa radom, pošto je klub vjesnika SDA, znači tražio pauzu, da molim predsjednika kluba SDA da iznese stav povodom zahtjeva za pauzu koju ste imali. Evo, nakon konsultacije unutar kluba, bilo bi dobro da je ovaj općinski načelnik prihvatio ove amandmane kluba vjetnika stranke demokratske akcije iz razloga nisu to amandmani politički način, znači ništa nije tamo mijenjano posebno, znači mojim zahtjevima. Ono je prihvatljivo za nas svi ovdje, ali to vi ste cijeli. Vi ste cijeli, to ne trebate ovaj prihvatiti. Ja cijenim vašu odluku. Ne želim da na njegove utječem. Klub vjetnika SDA će podržati budžet iz razloga što imamo vanrednu situaciju, znači imamo sprovođenje izbora, dobro znate u kakvu situaciju dovelo u našu lokalnu zajednicu i sve ostalo. Dobro znamo da budžet treba građana općine Gužim, jer puno tih naših građana je naslonjeno na budžet općine, evo, moja lična zamjerka vama, znači, zbog neprihvatanja ovih amandmana, ja sam očekivao, bio sam siguran 100%, znači da neće biti uopće nikakve priče o ovim amandmanima, da će to prihvatiti, da će to ući kao sastavni dio budžeta, ali nije tamo bilo, znači, ova dva amandmana nije bilo nijedne stavke koja je remetila određene stvari. Ali evo, to je vaš stav, ja cijenim to, niste želi promijeniti svoju odluku. Mi ćemo podržati ovaj budžet, a naravno poslije budžeta vidjet ćemo šta je kako. Pa je. Zatvaram raspravu, prijedlog odluke u budžetu za 2019. godinu daje na izjašnjavanje. Ko je za? Pa je. Ima ko protiv? Ima ko suzdržan? Konstatujem da je od prisutnih u sali Europskog vijeća, znači usvojen budžet za 2019. godinu jednoglasno, to je znači 13 glasova, 4 su veći. 4 kolege su odsutne. Prelazimo na odluku o izvršenju budžeta općine Gužin za 2019. godinu. Ko je za predlog odluke o izvršenju budžeta općine Gužin za 2019. godinu? Zahvaljujem. Ima ko protiv, ima ko suzdržan, nema pozitivnog da je u izvršenju budžeta usvojen. Jednoglasno odnosno sa 13 glasova za, protiv nije bilo, suzdržano nije bilo, zahvaljujem se. Prelazimo na 4. razmatranje i usvajanje odluke o izvršenju budžeta. Odluke o izvršenju, u stvari 5. izvinjavam se, razmatranje i usvajanje prijedloga odluke o davanju na upravljanje korištenja sportske dvorane javno učenje centra za kulturu i sportsko ponašanje, i predlagača da da uvodno obrazloženje. Prisutnjima, pred vama je prijedlog odluke o davanju i upravljanju korištenja sportskog objekta sporta Dvorana Buzi, centar za kulturu, sport i informisanje. Ovako, da bi trenutno mi vidjeli upotrebnu dozvolu i mislim da se ovo može završiti. Nakon upotrebne dozvole, kad postane pravosnažna, možemo vratiti, moramo vratiti ugovor koji će biti potpisan. Ako bude kakvih pojašnjenja, potrebni službu na ovaj korak. Hvala. Zahvaljujem. U ovom materijalu nije bilo zasjedanje radnih tijela. Da li ima pojedinačna diskusija? Gospodin Begović, izvolite. Ja imam samo jedno pitanje za predlagača, obrađivača. Vidim kroz ove neke članove da se pozivate na davanje saglasnosti općinskog načelnika u slučaju davanja pod zakup određenog prostora itd. Zanima me uporište.
gdje ste ga našli, jer imovinom lokalne zajednice upravlja općinsko vijeće. Zanima me konkretno u članu 1. Stav 2. Upravljanje korištenja objektivnog sadržaja sportske dvorane Bužin uključuje mogućnost da uz prethodno pribavljenu saglasnost općinskog načelnika izdaje poslovne prostore koji su izgrađeni u objektu pod zakup pravnim fizičkim licima. Zanima me uporište može li općinski načelnik uopće davati saglasnost, može onda je općinski načelnik trebao dati kompletan objekt bez općinskog vijeća na usluge. Zahvaljujem. Ako može pojašnjenje od strane službe. Ovo što je Begović uočio, znači općinskom imovinom znači samo može raspolagati općinsko vijeće pa sa statutom. Ovako, ovo vezano za član 1. Znači, općina Bužin, odnosno općinsko vijeće, daje kao vlasnik posljednik, daje na upravljanje korištenje javnoj ustanovi Centra za kulturu i informisanje objekt sportske dvorane. U objektu sportske dvorane će se, znači, Centar za kulturu sklapati ugovore, zato što je to, znači, izmjenjivanje imovine drugim licima. I znači, uz prethodno pribavljeno mišljenje saglasnost vijeća, zato što su sljedećem članu kaže da će načelnik zaključiti ugovor, daje se načelniku saglasnost da zaključi ugovor sa Centrom za kulturu. Za sportsku dvoranu. Zakon o obligacionim odnosima, zakup o poslovnim prostorima. Decidna odluka definisana iz člana. Znači da vijeće, jer ne može vijeće kao kolektivno tijelo, kao predstavničko tijelo zaključivati ugovore. Ja da si se taj dio nije spora, nego davanje u kod za postane Centar za kulturu prema trećim licima. Prema trećim licima, da, ne treba, znači vi ste dali već saglasnost načelniku da, a to će se ugovorom obligati između Centra za kulturu i općine Bužin na koje će općinsko pravobranilaštvo dati mišljenje, definisati sve način zakupa. Pa vi ako dajete nekome nešto na upravljanje, na korištenje, znači morate stvoriti obligaciju način tog korištenja. Vi kad date korištenje, ne trebate vi ponovo davati saglasnost da on može u trećem licu izmijeniti. Zato već što ste mu dali to pravo korištenja. Odnosno općinskom načelniku dajete saglasnost isto da zaključi s njim ugovor. Od čega treba saglasnost općinskog načelnika? Pa zato što je načelnik će zaključiti ugovor, znači na koji pravo raspolaganja ide li na općini, ne prenosi se raspolaganje, čak i definisano, to će se definisati posebnim ugovorom. O način daljeg korištenja, upravljanja i održavanja tog objekta. Privatni firma hoće da zakupi određeni prostor sportske dvorane. Da. Da bi se taj ugovor potpisao, ovdje piše u stvari jedan... Mora dati saglasnost općinski načelnik, odnosno općinsko vijeće, ali općinsko vijeće prenosi tu nadležnost općinskom načelniku. Zato što on ne može, zato što ima samo pravo korištenja. Ja sam stanodavac i dam mu zakup nekome. Zakupac ne može davati bez moje saglasnosti. Čisti zakup. Ovdje, taj primjer koji o kojem vi pričate, to nije općinski načelnik. Općinsko vijeće je titular, ne općinski načelnik. I ovdje po... Ali općinsko vijeće ne može obligaciju potpisivati. Evo, pomogio sam. Može vam. Rade malo više. Evo ja koristim priliku da sve skupo poselavim i pozdravim. Kad je u pitanju, znači, ova problematika, ono što je ukazao općinski vijećnik Vladimir Begović, znači on je u potpunosti u pravu, obzirom da je statutom općine Bužin definisano ko daje saglasnost općinskom načelniku da može ime općine predstavljati po pitanju imovine općine. Znači, članom 110 statuta općine Bužin je definisano da općinsko vijeće može vlasti općinskog načelnika da upravlja imovinom općine u granicama ovlaštenja. Znači, u ovom slučaju, ako općinsko vijeće u ovom članu 1 stav 2 da ovakvu mogućnost, općinski načelnik će to moći. Međutim, ako ne bude dao, ako ovdje bude pisalo da će to općinsko vijeće davati saglasnost, onda će općinsko vijeće. Znači, samo je ovdje sa stvar, ako će općinsko vijeće, znači, ovu svoju nadležnost prenijeti na općinskog načelnika, to je, mislim, samo drugo da ne bude. Znači,
znači općinski vijećnik je upravo što je rekao, znači da je statutom to definisano, sad ako će vijećnici dati tu saglasnost, znači ništa onda nije. On je morio upravo. On je morio upravo tu. Da li ima još diskusija? Ovo je što je sekretar kazao u prijedlogu odluke, znači definisano je da se da saglasnost općinskom načelniku na ovaj postupak koji je gospodin Begović znači promovirao. Stvar je do vijeća. Stvar je do vijeća, da li će se vijeće izjasniti da ovakvu odluku usvoji tu, odnosno ovlaštenje da općinskom načelniku da vodi u ime općinskog organa ili eventualno da drugačije definiše član 1. Ja nisam čuo, znači samo prognoziram, nisam apsolutno čuo nekakav novi prijedlog koji je jedan tamo član jedan mijenja. Ja sam samo čuo, znači kao predsjedavajući da je tu prognoziran. Pošto ja... Molio Belo, predsjednike klubova i načelnika i sve do zavu treba, da jer imamo situaciju, imamo problem, odlukom, objekat moramo rješavati, ima dole problema, a sad možemo doći u poziciju da odluka ne dobije potpunu većinu i onda imamo tu problem. Močko, vič, hajde. Mi faktički automatski dajemo saglasnost načelniku da to da završi post... i njegov... Normalno. Meni nije sporno ništa, ali ja neću. Da se svakog ugovora treba sveći to vijeće. Treba ti se glasiti. Ne bude se ko je. Nećemo sad predicirati ko će biti. Ne bude samo da odluka nije. Ja vas sam molio stvarno, ja bih molio evo predsjednike klubova, ako može šefiku, ja bih molio predsjednike klubova, gospodin Velić je tražio pauzu 5 minuta. Ja bih molio i predsjednike klubova i načelnika, koliko smatram da treba dodatno što usaglasiti, da usaglasite. Najveći problem bio da odluka, ono što kaže, ne bude usvojena. Jer ovo je nam odluka stvarno potrebna da bi ustanova mogla funkcionisati, odnosno da objekat ove koji imamo, da nemamo problema s objektom. A moguće je ovo što su kazali kolegi, vijećnici, jedna i druga opcija, sad zavisi šta sam predijelio. Hajmo praktično dovesti situaciju da nemamo, poslije opet potrebe da mi daju ovlaštenje. Ovako je lakše. Sa ovom odlukom bi automatski predijeli tu oblast da nemamo više potrebe da vijeća ponovno zasjeda pa da daje se glasnost ukoliko se javi ta potreba. Mi se samo pojedostavili to. Pomeni je to tako, ja. A ne izvitiramo ni jedno. Zaj pa pa evo, bila je pauza, evo, tiče tog dijela, mislim, evo, iz diskusija da nije ništa sporno, da se odluku treba usvojiti ovaj stav. Mislim da je bilo pravo. Pa evo. Ja mislim da je bilo pravo. Ovo je proces čitav. Ja bih zamolio stvarno, evo, da nastavimo sa radom, ja bih stvarno zamolio kolege vijećnike, znači da se izjasnimo ovoj odluci, da se izjasnimo pozitivno, podržimo ovu odluku iz razloga što je neophodna odluka da bi mogao znači objekat dole koji je imao problem, da bi mogu konačno dobiti nekoga koji se brine i vodi računa o tom objektu. Ko je za predloženu odluku? Zahvaljujem. Ima li ko protiv, ima li ko suzdržan? Nema, konstatujem znači da je odluka usvojena. Jednoglasno prelazimo na 6. razmatranje slanje opcije o utvrđivanju vrijednosti boda. Ja molim predlagača da da uvodno obrazloženje ovoj odluci. Gracias.
privatnim komunalnim djelatnostima i našom uđenom ovom komunalnoj naknadi, obaveze za donošenja ovakve odluke, znači do 31.12. tekuće godine za narednu godinu, da bi se u narednoj godini moglo početi sa izdavanjem rješenja i računa za komunalnu naknadu. Ovdje ste, znači, imaju ponuđene tri vrste vrijednosti boda za stambene objekte, znači, ostaje kao i na ovogodišnjem nivou 2018. 0,07 km po metru kvadratnom, dok za poslovne prostore iznose 0,015 km i imamo, znači, 0,020 km po metru kvadratnom za objekte poput objekata telekom elektroinstitucije, podstavnica i tako dalje, znači koja su definisala u članu 702 odluke o komunalnim naknadama. Obzirom da smo isto službe bili pozvani na sastanak komisije za budžet i finansije i usaglašeno je da se dopuni ovo obrazloženje i vi ste dobili dopunu u dijelu koji se odnosi o načinu obračuna komunalne naknade, da se znači prikaže za objekat površine 100 metara kvadratnih, koliko je to iznos u svih pet zona na području općine Bužim. Koliko ste ih čitavali, znači i znači vam je prijedlog i pojašnjenje u tabeli. Znači možete vidjeti u ovom prvom dijelu za vrijednost boda od 0,020 km za objekat površine 100 metara kvadratnih, koliko je to iznos znači prvoj, drugoj, trećoj, četvrtoj zoni. Isto to možete vidjeti u funkciji 2, znači tabeli poslovnih prostora gdje je vrijednost boda 0,015, znači koji je obračun za istu površinu. Zatim za natkrivene poslovne prostore, otvorene prostore građevinsko zemljište isto gdje je vrijednost boda znači 0,015 i tu imate pregled gdje može se tačno usporediti razlika između obračuna. Imate poslovni prostor proizvodni, gdje je također vrijednost boda, znači 0,015 km po metru kvadratnu, s tim da se da je koeficijent namjene, odnosno koeficijent zone u svim tim poslovnim prostorima 0,50. Znači vrijednost umanjuje se za znači 50%, odnosno 100% u odnosu na ovamo, ako gledamo ranije, gdje je koeficijent zone iznosio 1. Imate stambene također objekte i pregled za sve te sve zone, znači i za stambene objekte za ovu površinu. Naravno, ako je površina manja, manji je iznos, ako je veća, veći je iznos. Eto, toliko u ovom uvodnom dijelu, znači stojimo na raspolaganju. Zahvaljujem na obrazloženju. Molim predsjednika komisije za budžet i finansije. Mišljenje na prijedlog od potvrđivanja vrijednosti boda, s njim smo tražili ovo dodatno obrazloženje koje smo imali. Dalje. Da li ima diskusija po pitanju prijedloga odluke? Ukoliko nema, ja zatvaram raspravu. Prijedlog odluke dajem izjašnjavanje tko je za. Zahvaljujem. Ima ko protiv, ima ko suzdržan, ima konstatujem da je ova odluka usvojena jednoglasno. Prelazimo na 7. tačku dnevnog reda, razmatranje usvajanja prijedloga zaključka za odobravanje programa održavanja i modernizacije komunalne mreže. Molim da se da uvodno obrazloženje programa. Usvajanje ovog zaključka, prvo što
što dolazi od ovog programa je zimsko održavanje, znači lokalna cesta i ulica područja općine Kružnje koja su definisana i odlukama i nerazvrstanih cesta na području općine Kružnje koje su predmet ovog prijedloga programa. Ovdje, obzirom da ste program dobili, ne bi uširoko elaborirao, bilo je, napomenut ću, znači da je bilo zahtjeva građana gdje su novi putni pravci urađeni asfaltirani, odnosi se na nekakvu gore samu cestu i znači ti zahtjevi su uvršteni, ne dirajući u planirani iznos budžeta iz razloga što je služba uradila detaljnije mjerenje na terenu i gdje se došlo do smanjenja određenih putnih pravaca jer smo sad, znači služba raspolaže sa projektnom tehničkom dokumentacijom gdje je tačno definisana dužina po svim putnim pravcima i asfaltnim dijelom, znači koliko je asfaltirano dijela na vrsanim lokalnim cestama. Planirani iznosi za određenim stavkama su ovdje znači, definisani. Ovdje bi napomenuo da je također udruženje 505. Viteške brigade je uputilo također jedan zahtjev da se planiraju sredstva za putne pravce do Ćorkovče i putni pravac prema Keća Dvarci, servis Keća Dvarci prema spomeniku za održavanje u smislu da se samo jednokratno očisti put prema spomeniku za održavanje bitke Munja i za 5. august, znači održavanje Pogjevira, Metkovanta, Izeta, Njanče. Mi smo, obzirom da teritorijalno put pripada općini Bosanska Kupa, mjesto nadležno nismo da bi planirali, nadležno znači striktno taj putni pravac, ali se može i služba je na taj način i načelnik znači, zaključio da se može udovoljiti takvom zahtjevu da se to jednokratno odradi za taj dan i planirano je vezano za Ćorkovaču, znači zato je ostavljen onaj iznos nasipnog materijala koji je planiran za ovaj program da se može sanirati kvalitetni put, da se može taj dan to na što bolji način obilježiti ili ne smije tamo otići gore do tog mjesta. Kad se tiče, ima problema puno, imali smo i sastanak prije u toku dana, znači prije sjednice, vezano za nekategorica na putnu mrežu, gdje je ovdje u ovom prijedlogu planirano znači po 300 konvertibilnih maraka po kilometru. Obzirom da ide finansiranje preko javno-komunalnog preduzeća i oni sebi traže znači, podizvođača na terenu. Ovaj iznos, onaj ko radi znači, kasačni ugovor u tijelu, ne dobivaju oni u ovom iznosu znači na ruke, nego dosta manji iznos. Stoga, evo, mi bi korigirali znači, ovaj iznos tako da bi u dijelu planirano 40.000 na zimskom državnom nastavnih cesta, znači su finansiranje općine bi išlo u iznosu od 52.500 konvertibilnih maraka. Ne dolazi do povećanja rashoda sredstava, samo bi se znači određene stavke, evo konkretno održavanje lokalnih cesta smanjilo, znači 5.000, uzela bi se rezerva i uzela bi se rezerva od zimskog održavanja nerazvrstanih cesta, samo unutarnja korekcija i kod ljetnog održavanja 1.000 konvertibilnih maraka, tako da bi ovih 12.500 na stavci zimskog održavanja nerazvrstanih cesta financiranje za 2019. godinu, znači išao na ovaj način koliko to i vijeće usvoji. Evo, ja imam toliko, stojimo na raspolaganju. Za sve dalje pitanje. Hvala. Zahvaljujem. Molim predsjednika Komisije za budžet i financije da iznese stav komisije pitanja programa. Prijedlog zaključka odobravanja programa održavanja i modernizacije komunalnog objekata i uređenja zajedničkih komunalnih potrošnih područja za 2019. godinu, a s tim da smo usvojili zaključak kojim se
član 1 zaključka o odobravanju, znači mijenja i glasi. Odobrava se program održavanja i modernizacije komunalnih objekata i uređenja zajedničke komunalne potrošnje na području općine Bužima dijelu zimskog održavanja kategorisanih i nekategorisanih puteva za period od 1.1.2019. godine do 15.4.2019. godine. A ostali dio, znači programa, ostaje isti kao u prijedlogu. Također dodaje se stav 3, znači u članu 1 predloženog zaključka za realizaciju programa u dijelu kategorisanih putnih pravaca odobrava se 50% odobrenih sredstava od ukupnog programa na toj stavci. Također, komisija je tražila službe da po programu održavanja za naredni period, uključujući ovaj od 15.11. do 31.12.2019. godine, dostavi najkasnije do augusta 2019. godine. Da li ima diskusija o pitanju programa? Gospodin Begović, pa dr. Bosić. Ja sam kao vijećnik u više navrata predlagao za zaključak. Malo ne identično kao što je sad predložila i komisija za budžet i financije, da se ovaj program izradi i dostavi vijeću ranije, dakle prije početka zimske sezone, kako bi spremni mogli krenuti u realizaciju samog programa. Evo, predlagač, obrađivač, kaže evo, da je to na vrijeme, prije isteka kalendarske godine, mi smo 4 dana do isteka kalendarske godine, na 4 dana, evo, treba da se i objavi i stupi na snagu i da se potpiše sporazum s komunalnim poduzećem, da komunalno poduzeće nađe podizvođača itd. Ja zbilja ne znam u čemu je problem, da li vi uvažavate, evo, neću to govoriti u ime sebe kao vijećnika, nego većinu, ovaj organ kada vam usvoji nešto. Ako je to ovo vijeće usvojilo, trebate to prihvatiti i onaj ko mi nadređen da vam da tu obavezu da to i realizira. Jer zbog tog vašeg nemara ispašta nekoliko hiljada građana u snijegu užite. Dobijamo program 4 dana prije isteka starog programa. Također, evo, kad sam se već javio, iskoristit ću priliku da iznesem javnu zamjerku na nadzor nad realizacijom sporazuma. Dakle, trebate malo uključiti, obići teren, vidjeti kako ti izvođači tamo koje vi šaljete, čistite. Dešava se u nekoliko mjesnih zajednica da se čisti samo određen dio trase, dakle, drugi dio se trase ne svi apsolutno nikako. Mještani ne mogu po tom pitanju utjecati na izvođača, jer izvođač kaže da ima nadzor koji mu je mjerodavan od strane općine Bužim. Dalje, hoću da kažem, po pitanju cijena koje su ovdje navedene u ovom programu. Više puta sam kritikovao tu stvar i tražio da se koriguje cjenovnik usluga javnog komunalnog poduzeća. Ovo su najskuplje cijene, ja to odgovorno tvrdim, na Unsko-sanskom kantonu. Skuplje su cijena na regionalnim cestama, a kvalitet usluga kakav imamo, to znate svi vi. Ja bih zbilja volio da se ova stvar uozbilji. Ovo nisu imalo mala sredstva. Građani općine Bužim daju ova sredstva za realizaciju ovog programa i bilo bi korektno da se prema njima odnosi na nekakav drugačiji način, ne ovakav kakav je bio svi ovih ranijih godina. Ako mi kroz ovaj program moramo spašavati javno komunalno poduzeće, evo ja sam prvi zagovornik da damo grant javnom komunalnom poduzeću, da ljudi prežive, da ne ovise od ovog programa. Ali da ono što govorimo bude na jednom nivou po pitanju profesionalnosti i po pitanju odnosa prema svim putnim pravcima i prema svim izvođačima. Evo, ja iskreno ne znam kako će javno komunalno poduzeće ugovoriti održavanje za ovaj period, jer koliko sam upoznat, nisu izmjerene obaveze prema svim izvođačima. Većina ljudi su prevareni svih ovih ranijih godina, dakle nije im izmjeren taj iznos. Da li on išao preko mjesnih zajednica ili sad preko javnog komunalnog poduzeća,
i smatram da ćemo vrlo brzo doći u poziciju da to tamo neće htjeti niko ne, ne održavati. Gospodo, ako ne promijenite ovaj pristup, nemojte nam slati ni ovaj program da ga mi usvajamo. Jer plaćamo nešto, postavite pitanje sami sebi, da li biste vi kod svoje kuće platili neko ko vam nije izvršio uslugu. Ja unaprijed znam kakav je odgovor, prema tome je bilo korektno i prema nama, građanima općine Vučje, da se isto tako odnosi. Hvala. Zahvaljujem gospodine. Se Bosić iz ovog. Ja vas sve skupno selam i pozdravljam. Svi smo mi svjesni da u ovom periodu puno toga se uradilo i puno se asfaltiralo ulica. 6 godina ja tražim da se uradi rekategorizacija cesta, pošto ja dolazim iz mjesne zajednice Lubada, put Varaška rijeka Jernić i Avdić. Mislim, to je put koji povezuje dvije općine, dole je vodovod i tolike godine i preko mjesne zajednice i službeno ovako nikad nisam dobila odgovor u čemu je problem, da li je to do naše službe ili je to, stvarno ja ne znam, ne mogu ni da odgovorim ljudima koji žive gore, zašto smo mi i dalje u nesvrstane ceste. Hvala. Gospodin Begović, gospodin Velarić, izvolite. Evo, moram kazati da mi na svake godine dolazimo u istu situaciju, govorimo kako treba nešto ispraviti, korigovati. Evo, ja ovdje večeras 6. i 7. put glasao za ovu odluku, nije se malo teren jedno slovo promijenio. Ovdje, slažem se s kolegom Begovićem, ovdje su jedni poslovi preplaćeni, a jedni su malo plaćeni. Evo, ovdje imamo izvođač koji čovjek čisti ove nekategorisane puteve. Dođemo u situaciju da se prebacuje tamo na predsjednike mjesnih zajednica koji nemaju veze s ovim. Ovdje stoji su financiranje. Tamo se od nekog očekuje da neko skupi još 300-400 maraka, ali ko je taj ko će skupiti tamo na tom kilometru? Ko je osoba koja će prekupiti ta dodatna sredstva da namiri na vojsku financiranje? Evo, ja odgovorno tvrdim da ova sredstva koja su planirana za kilometar, znači od 300 maraka, to su nedovoljna sredstva i siguran sam da će oni koji budu angažovali te podizvođače imati problema, jer evo, znamo, ja lično znam, znači, kad je to radila mjesna zajednica, da niko nije htio čistiti, znači da je ta iznos sredstava. I pa smo pokušavali na razne načine kako iznaći dodatna sredstva. Ko je osoba, znači, što to je zadužena tamo na nekom putnom pravicu da prikuplja? Šta ako ne prikupi dodatno sredstvo? Znači, naravno, taj izvođač radova neće ukupiti ti 300 maraka. Znači, moramo ovaj malo ozbiljnije pristupiti u ovoj odluci i vidjeti kako ove nedostatke, da to otklonimo. Evo, doktorica je spomenula određene putne pravce. Imamo putne pravce, evo, vodi se lokalni put, Varaška rijeka, Remeć, gore Lubar. Lokalni put. A put prema vodovodu gore Eminić, dolje Abdić, Musić, znači nije lokalni put. Imamo put sa Brigova koji spaja tamo Mrazovac, dolje ko zove Suljančića. Isto sigurno put koji spaja dvije mjesne zajednice. Znači moramo to malo gledati realnije, bez obzira iz koje dolazimo mjesne zajednice, sve su to ovaj naše, sve su to naše mjesne zajednice. Moramo ozbiljnije pristupiti, znači, održavanju nekategorisanih cesta. Ne može se to čistiti za 300 maraka, onda što je još žalostnije, kaže, nema druge tranše. Kako nema druge tranše? Kaže, nije bilo snijega. A šta ako je bilo previše snijega, ako je čovjek tamo izišao 10 puta više nego što je normalno ako je bilo snijega, ko će mu to prijeti? To je znači rizik, naravno. To je rizik ako ima snijega, ima, nema. Znači, ali tamo se potpiše ugovor, moraju isplatiti obje tranše. Imamo sad situaciju da izvođači radova koji su čistili prošle godine nisu dobili druge tranše, jedne godine druge, naravno ove godine, evo, ja s pravom to mogu reći, da ćemo imati jedan veliki problem na terenu, a Bože daj samo nebude snijeg. Hvala. Pita ovaj program,
stavke koje su u njemu definisane, zasigurno su stavke koje svojim radom, svojim aktivnostom, svojim realizacijom trebaju znači omogućiti kvalitetni život naših građana u našoj općini. Vjerujte da je komisija za budžet i financije sa šefom službe i osobom koja je zadužena za druge materijale dugo na komisiji za budžet i financije ovaj materijal analizirala, naročito što smo ulazili u, kažem, analizu ove prethodne odluke koju smo imali, jer ova prethodna odluka koju smo stvorili, znači u vrijednosti toga, ona definiše prihode za od komunalne naknade, a ti prihodi od komunalne naknade bi trebalo biti prihodi s kojima bi mi trebali, znači, iz budžeta izdvajati sredstva da se kvalitetnije održavaju lokalni nekategorisani putevi, da kvalitetnije imamo kvalitetniju javnu rasu, da imamo kvalitetnije, odnosno više sredstava za izgradnju puteva i više sredstava za izgradnju javnih rasvjeta. Nažalost, konstatirali smo problem da imamo jedan veliki problem i da trebamo zajedno, znači sa općinskim vijećem, sa službama, sa predsjednicima mjesnih zajednica osmisliti kako, na koji način poboljšati prihode od komunalne naknada, a prvo kako i na koji način transparentnije i kvalitetnije urediti same odluke koje definišu zone i koje definišu ubiranje neporeznih prihoda. S tim u vezi to nam ta materija nam u narednom periodu veoma teška i vjerujte da ovo vijeće ako uspije u narednom periodu ovaj problem, znači definisati i kanalisati u pozitivnom pravcu, bit će jedan veliki uspjeh. Zato ne može samo vijeće, ne može sam šef službe, ne može sam načelnik ni osoba koja je zadužena tu, zato moramo, znači, zajedno se svi uključiti i maksimalno dati doprinos da ubiremo prihode, a samim tim i da kvalitetno onda definišemo i uradimo program komunalne potrošnje. Ovo što je kolega Begović kazao na tragu njegove diskusije, Komisija za budžet i financije upravo iz razloga što prošle godine kad smo usvajali ovaj program, općinsko vijeće donijelo jednoglasno zaključak gdje se tražio, znači, taj novi program za održavanje putne mreže i kriteriji za koji su to putni pravci i lokalni nekategorisani koje je treba održavati, dobijemo do 8. mjeseca 2019. godine. Pošto mi taj materijal nismo dobili u tom vremenskom periodu, zaključak komisije znači da se da saglasnost općinskoj službi, odnosno općinskom načelniku i službi za realizaciju programa do 15.4. S tim u vezi znači bi bili primućeni da ono što kažu u maju i u 5.6. do tamo do 8. mjeseca da zajedno sjedemo i da dođemo do što konkretnijih programa koji bi trebao ići u pravcu rješavanja i održavanja nekategorisanih, odnosno lokalnih nekategorisanih puteva. Mi zasigurno moramo uraditi nove kriterije. Ovdje je naročito problematična, lokalni putevi nisu toliko ni problematični, koliko su problematični kategorisani putevi, kada vidimo znači pristup, kada vidimo da imamo putni pravaca iz određenih mjesnih zajednica, putni pravac od 300 metara, da imamo negdje od kilometar, negdje od dva, negdje se čisti sve, malte ne većina putnih pravaca, negdje se ne čisti. Mislim da s tim kriterijima koji bi u narednom periodu trebalo definisati, trebamo naše građane staviti u potpuno jednak ravnopravan položaj, bez obzira iz koje mjesne zajednice dolazi i kako pristup ima. Normalna stvar, osnovna stvar će biti kod ovoga programa komunalne potrošnje, ubiranje prihoda. Iz tih razloga još jednom povlačim, glavna stvar koju treba da zajedno sa komisijom, sa službama radimo, jeste nove odluke koje bi definisale kvalitetnije ubiranje neporeznih prihoda, odnosno komunalne naknade, kako bi mogu doći do što većih prihoda, ako što veće prihode i građanima dati kvalitetniju uslugu. Ja nadam, evo, predlažem znači da ovaj program usvojimo u ovoj formi kako smo dobili, uz ovaj zahtjev komisije za budžet i financije kad je riječ znači o održavanju lokalne i nekategorisane putne mreže, da ona stoji do 15.4.2019.
predsjednik, odnosno ime kluba ASD-a traži na pauzu, ali ja bih molio prije pauze načelnika eventualnu službu po pitanju zaključaka koji su izrečeni od strane komisije, da li ih prihvatate, ako prihvatate, znači oni postaju sastavni dio zaključka kojeg ste predložili, ujedno da tako možemo i eventualno na pauzi usaglašavati. Nije potrebno. Znači, načelnik općine prihvata predlog zaključaka komisije za budžet financije i on su postavili sastavni dio zaključka kojega trebamo usvojiti. Sad pauza 5 minuta za... Ja bih da nastavimo raspravu. Da li imate kakvi diskusija po pitanju kluba što je tražio pauzu, ako nema kako šta po programu, imate intervencija, ako ne, znači da izjašnjavamo se, pošto je načelnik znači ne prijetio zaključak komisije, da se izjašnjamo u zaključku i samim tim završavamo sjednicu. Gavarić prije, znači imate mogućnost da iznesete stav po pitanju programa. Nakon pauze 5 minuta mi smo dobili zaključak da prihvatimo u za nerazvrstane puteve zaključak ovaj da se izvoji prvi kvartal za ove odluke do 15.4. s tim da se tokom godine uradi kvalitetna odluka po kriterijima koje neće moj politički glasač ovoga onaj ili da se ne izostavi mještani građan općine Bužim, da se jednima čisti, jednima nečisti, da se po istim kriterijima ide sve to. Tako da premostimo ovaj dio, da izvojimo zaključak do 15.4. a sve ostale nedoumice, informacije, kako riješiti izvođačima, to ćemo unutar službe načelnika, direktora komunalnog preduzeća i građana izvođača riješiti. Zahvaljujem. Sa ovim smo iscrpili materijal, zatvaram raspravu, dajem prijedlog na izvršavanje zaštite, znači davanje saglasnosti programa komunalnog preduzeća za 2019. godinu. Ko je za? Hvaljujem. Ima ko protiv, ima ko suzdržan, nema, sa ovim smo iscrpili materijal. Ja pozivam sve prisutne vijećnice, vijećnice postoji kraj godine i zadnje sljedeće ove godine, u tijelu radimo na kampu Kovač. Спасибо.